Više od dvije decenije traje borba roditelja djece sa autizmom na području Tuzlanskog kantona. Izgradnjom centra za autizam koja ulazi u završnu fazu, prije svega će djeca imati neprocjenjivu korist jer će imati svu potrebnu njegu i profesionalnu pomoć. Završna faza izgradnje podrazumijeva i doradu zakona o formiranju centra za autizam, čime će biti definiran rad ustanove, ali i zaštićena osnovna prava ove populacije. Cilj je pratiti europske standarde i djeci i osobama sa autizmom omogućiti adekvatne uvjete za rad i napredak. Time bi Centar za autizam bio prva ustanova ovakvoga tipa u BiH. Tako je vlada Tuzlanskog kantona na svojoj posljednjoj sjednici izdvojila oko 25.000 maraka za ugradnju podstanice za grijanje. Sljedeća na potezu je gradska uprava. Da se formira komisija za tehnički pregled. Jutro smo na kolegiju dogovorili, znači pomoćnik je danas u gradskoj upravi, dogovorit će se termin tehničkog pregleda. Također smo dogovorili na ministarstvu da se ubrza donošenje zakona o formiranju javne ustanove Centra za autizam i u određenoj formi bi to trebalo da bude gotovo za nekakvih 10 do 15 dana s obzirom da je ozbiljna tematika. Zakonu treba prići vrlo ozbiljno, kaže ministar Đidić. Očekuje da će se nacrt zakona vrlo brzo naći na vladi kako bi se potrebne troškovi za formiranje javne ustanove mogli kreirati u budžetu za narednu godinu. Ono što sam ja predložio danas na vladi, a to je da se u samom nazivu, znači javne ustanove Centra za autizam, pomene, odnosno da taj centar nosi ime Mehe Sadikovića, koji je praktično svoj život posvetio Centru za autizam. Podsjećamo, Meho Sadiković, roditelj sina sa autizmom, bio je najveći borac za izgradnju Centra za autizam u Tuzli, ali ga je iznenadna smrt omela u namjeri da otvori vrata ove institucije. Udruženje na čijem je čelu bio okuplja oko 50 porodica osoba i djece sa autizmom koje već 20 godina čekaju na ustanovu u kojoj bi mogli smjestiti svoje najmilije kojima je potrebna pomoć.